Dobar dan, poštovani gledatelji. Za početak nove godine ugostit ćemo dva zamjenika župana, Josipa Miletića i Matu Lukića. Razgovarat ćemo idućih 25 minuta o tome što Osječko-baranjskoj županiji donosi ova 2023. godina. Pa evo, idealni gosti za to. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav svim gledateljima. Krenimo ipak s nekako vašim resorom, više vi ste ovako i za obrazovanje. U novu godinu ulazimo s svojim nacionalnim projektom, dakle školski obrok za sve. To je nešto što zapravo županija provodi već niz godina. Je, pa prije svega treba evo spomenuti da su velika ulaganja naše Osječko-baranjske županije u prethodnom razdoblju bila upravo i ovaj projekt Školski obrok za sve, ali i brojni projekti koji su naš proračun podigli do ove godine rekordnih 258 miliona eura. Evo moramo se izražavati u eurima pošto je to sad naša nova valuta, ali svakako evo istaknuti da iz godine u godinu sa velikim projektima nadopunjujemo i vrijednost našeg proračuna, što je ove godine u iznimno visokom nivou, gotovo 2 milijarde kuna, i to je nešto što se evo pretače i kroz ova dva glavna resora, školstvo i zdravstvo. Projekt Školski obrok za sve je župan Ivan Anušić pokrenuo prije nego što je postao župan 2016. godine u izbornoj kampanji. Rekao je o tome da će svako dijete u Osječko-baranjskoj županiji imati besplatan obrok, i to je naravno i učinjeno. Projekt koji smo radili u suradnji sa našim gradovima i općinama našao je evo isto tako put na nacionalnoj razini, što evo zahvaljujemo i prepoznajemo vrijednost i toga što radi Vlada Republike Hrvatske i premijer Andrej Plenković, tako da evo na tome im čestitam i uvjeren sam da će, znači, u čitavoj Republici Hrvatskoj sva djeca imati besplatan školski obrok i kvalitetnu hranu, jer mislimo da je to u našem obrazovanju važno. Vi radite obrazovanje, koliko je u osnovnim školama vrlo izuzetno bitno, dakle, da dijete ima taj obrok, i koja je razlika kad gledamo onako. Dugo godina je bilo to, zapravo nije bilo osigurano, roditelji su se mučili nekako to da organizirati. Nažalost, problem je ovaj što dosta ljudi ima i teže socijalni status i problem im je nekad platiti taj školski obrok. Na taj način djecu postavljamo da su sva djeca jednaka, i to na takav način treba i gledati. Školski obrok je važno, jer obrok znamo i sami da nije samo mjesto gdje će se nešto pojesti, nego i podružiti, i ono je prije svega važno za njihovo zdravlje, da uz kvalitetnu hranu, dobro odmjereno sa namirnicama, imaju evo isto tako i aktivnosti. Dosta toga radimo evo i u razvoju sportske infrastrukture, i tu bi evo istaknuo da ćemo 24. godine biti Europska regija sporta, gdje ćemo pojačati sportsku infrastrukturu prvenstveno za našu djecu, jer smatramo da oni moraju biti zdravi ljudi, a putem obrazovnog sustava to im se najkvalitetnije može dati. U tome svemu nacionalni program za školstvo govori da ćemo u narednom razdoblju kroz nacionalni plan oporavak i otpornost sa više od 2 milijarde kuna uložit će se upravo u jednosmjensku nastavu. To je u stvari projekt cjelodnevne nastave, što je nekakva intencija u narednih nekoliko godina napraviti, da djeca dođu ujutro u školu kad roditelji odu raditi, pogotovo djeca u manjim razredima, a po završetku nastave da onda evo ostanu u školi, napišu i domaće zadaće i ostalo što je potrebno, sportske aktivnosti i druge aktivnosti, kulturne, i nakon toga evo da kad roditelji završe s poslom da djeca idu kući. Pogotovo ova djeca koja su manja, i mislim da će to trebati nekoliko godina da se to napravi, ali naša infrastruktura školska nije na tom nivou, no svakako evo ono što ističemo da radimo velike projekte i u tom smjeru pripremamo i dokumentaciju i očekujemo da će naša županija biti još spremnija za sve te projekte. Da, je li to onda znak u stvari da se Hrvatska na taj način razvija, jer do sada obrazovanje dugo godina je bilo nekako samo idemo samo taj dio proći, dakle ono dođite u školu, naučite sve što trebate, idete kući. Sada se puno pažnje nekako pridodaje tom i dakle ostajanju u školi, dakle neke aktivnosti dodatne za bar roditelje koji ne mogu doći po djecu pa da imaju taj cjelodnevni boravak, da se nekako izjednačavaju djeca, da ne bi bilo diskriminacije međusobno. Znači, pazi se na te više nekih stvari dodatno. Može li se stići u to sve ulagati? Ja mislim da može, ali tu su ključni ljudi. Čovjek je najvažniji resurs, zadovoljan profesor, učitelj koji će dijete kvalitetno educirati. Ali na početku ovog mandata definirali smo i važnost upravo prepoznavanja
prepoznavanja talenata i darovitosti djece. Stoga za darovitu djecu želimo posebno razvijati njihove vještine, jer oni trebaju biti u stvari lokomotiva razvoja za svu djecu. Djeca koja imaju posebne potrebe imaju asistente u nastavi i stvarno u tom dijelu je i država i županija puno toga učinila i mislimo da je taj dio dosta zadovoljavajući. Ovaj drugi dio sa darovitom djecom vidimo veliki prostor i stoga smo razvijamo naš znanstveni centar koji će biti upravo za STEM u Josipovcu Punitovačkom vrijednosti 3 miliona eura u suradnji sa Virovitičko-podravskom županijom i sa norveškim partnerima iz čijih sredstava se upravo taj dio i financira. Mislimo da je važno da se razvija upravo ta darovitost kod djece, angažman isto u sportskom smislu i sve ono što bi zaokružilo na neki način cjelokupno razvoj toga djeteta da kasnije bude zdrav, spreman i sposoban za sve aktivnosti u životu. Doći ćemo poslije do tog znanstvenog centra. Zapravo za sve te projekte bitna je Europska unija, koristi ta sredstva. Sad smo malo načeli tu temu, pogotovo s ovim eurom. Osječko-baranjska županija koristi puno, dakle, ta sredstva. Nadali ste iz područja zdravstva projekte dostupnije primarne zaštite. Zdravstvene, on je košta 27 milijuna kuna. Evo, što je on donio zapravo građanima? Pa da, evo, dobro ste rekli. Sam projekt dostupnija primarna zdravstvena zaštita za sve stanovnike Osječko-baranjske županije vrijednosti 27 milijuna kuna je donio zaista puno toga. Dakle, kako smo i zamislili projekt, tako je i proveden, da približimo, odnosno zdravstvenu zaštitu učinimo dostupnijom svim područjima naše županije. Prvenstveno bih istaknuo tu da su gotovo sve ustanove, dakle, a ima ih negdje na primarnoj razini preko 80 lokacija na području Osječko-baranjske županije, gotovo sve prilagođene prilazima za invalide, što evo, na dosta mjesta i nismo imali dovoljno dobre uvjete. Na dosta lokacija su postavljeni liftovi, što isto tako olakšava i zaposlenicima, naročito invalidima, sam pristup ordinacijama. A s druge strane, što se tiče same opreme, samih dijagnostičkih uređaja za gotovo sve ordinacije na području Osječko-baranjske županije, sam projekt u ovom iznosu koji smo rekli 27 milijuna je pokrio. Tako da, evo, od ultrazvuka, defibrilatora do dentalnih jedinica, dakle, veliki dio opreme koja je bila poprilično zastarjela je obnovljen i, evo, moram priznati da na svim lokacijama, bez obzira da li se radi o gradovima ili ruralnim sredinama, da smo u tom smislu stvarno zadovoljni da je oprema zanovljena, a što se tiče samih stanovnika i u ruralnim područjima njima je, evo, kroz samu tu opremu i dostupnija zdravstvena zaštita. Uh-huh. Postoji neki još projekti na kojem se planiraju, dakle, u tom smjeru zdravstva i, dakle, infrastrukture, ali možda nekim drugim stvarima. Znamo da nedostaje tu i tamo neki liječnik obiteljske prakse, pogotovo u manjim mjestima. Koliko županija tu može sudjelovati? Pa da, evo, nažalost, evo, na području cijele Hrvatske, možemo reći, osim grada Zagreba, smo u deficitu sa liječnicima. Mi smo, evo, nedavno imali sastanak sa Komorom liječnika obiteljske medicine, gdje smo se zaista složili da treba poduzeti sve što možemo. Županija će dakako poduzeti sve što može. Ministarstvo je raspisalo natječaj za specijalizacije. Dosta specijalizacija, odnosno doktora medicine, će ići na specijalizaciju upravo iz obiteljske medicine sa područja Osječko-baranjske županije u naredne 4 godine. Tako da, evo, na taj način ćemo pokušati pokriti taj deficit u nekim područjima. Da, što se tiče nekakvih novosti, evo, najavljen je novi zakon o zdravstvenoj zaštiti koji bi trebao biti usvojen ove godine ubrzo, gdje će na samoj primarnoj razini domovi zdravlja na području Republike Hrvatske, pa tako i na području naše županije, preuzeti jedan određeni dio specijalističke konzilirane zdravstvene zaštite koji se do sada mogao obavljati samo u bolnicama. Dakle, jedan dio će preći u primarnu zdravstvenu zaštitu i samim tim, evo, i te preglede učiniti dostupnijim. Naravno, taj dio će nešto i koštati jer treba opet kupiti novu opremu ili opremu koja sada na primarnoj razini ne postoji. Međutim, evo, županija čvrsto stoji iza tog projekta i ukoliko taj zakon stupi na snagu, mi ćemo dati sve da taj dio i funkcionira kako treba. Još kratko o zdravstvu. Također radilo se na objedinjavanju domova zdravlja. Evo, to je donijelo do nekih određenih ušteda, ali zapravo je li to utjecalo na kvalitetu?
Pa u svakom slučaju da. Nažalost, evo, mi smo morali, kada je počela pandemija, mi smo već bili u procesu objedinjavanja domova zdravlja, odnosno pripajanja 5 domova zdravlja, Domu zdravlja Osijek, gdje je nastao Dom zdravlja Osječko-baranjske županije. Taman smo, to je jedan dugotrajan proces i vrlo zahtjevan i organizacijski i u pravnom smislu i svakako, međutim, evo, nekako u onom najjačem jeku korone mi smo uspjeli to napraviti. Nismo odmah imali, obzirom da je evo, korona tek, možemo reći, i nedavno nekim manjim intenzitetom je prisutna, tako da u principu nismo dobili one prave parametre gdje su točno koje uštede, gdje još treba neke stvari uskladiti, ali ako uzmete u obzir da smo imali do sada 6 domova zdravlja, da smo imali 6 upravnih vijeća, 6 ravnatelja, 6 uprava koje nisu bile tako male, kada se to pripojilo jednoj upravi, odnosno kad sad imamo jednog ravnatelja, jedno upravno vijeće, jednu upravu, onda znate samo kolike su tu uštede u samom startu. U samom početku, kad su pripojeni domovi zdravlja, za pacijente se dakle ništa nije promijenilo u smislu da bi zdravstvena zaštita bila možda nedostupna ili manje kvalitetna. Nakon toga, kada je i korona jenjavala i kad smo se uspjeli onako bolje organizirati i kako treba, pokazalo se puno prednosti samim tim što primjerice doktor iz Osijeka može ići raditi, ne mora ići raditi u drugu ustanovu, primjerice Donji Miholjac ili Našice, nego u sklopu svoje ustanove upravo zbog one problematike gdje fali doktora, može ići iz, na primjer, ordinacije iz Osijeka, može ići Našice, Donji Miholjac ili bilo gdje na području županije. Tako da puno je benefita, novi zakon koji sam spominjao upravo određuje da i ostale županije moraju isto tako spojiti. Dakle, neće moći imati više. Neke županije imaju 3, 4, 5 ili 6 domova zdravlja. Dakle, evo, na ovom primjeru kako smo mi to napravili, još neke županije će morati i ostatak Hrvatske napraviti. Vratimo se sad malo i na obrazovanje. Dakle, svi ovi novci koje je županija ulagala što se tiče besplatnog školskog obroka, pošto država sada to plaća, moći će se prenamijeniti, evo, oni će ići zapravo za izgradnju prve gimnazije, projektan koji se dugo najavljuje, ima i svojih problema, ali evo konačno ide. Je, svakako. Ovaj, sredstva koja su nenamjenska na neki način i koja su izvorna sredstva proračuna Osječko-baranjske županije mogu se utrošiti na način kako god to skupština donese, a evo na prijedlog župana donijeli smo odluku upravo da se ide u izgradnju prve gimnazije. Očekujemo isto tako da će prva gimnazija biti sufinancirana sa sredstvima i nacionalnim i europskima, ali to je jedan od važnih projekata u gradu Osijeku kojima ćemo definirati ne samo kvalitetnije srednjoškolsko obrazovanje, nego i postaviti nove standarde upravo sa izgradnjom prve gimnazije. Lokacija je spremna, dokumentacija isto tako, izvođač odabran, nabava nakon evo dosta poteškoća koja je trajala gotovo godinu dana, uspješno završena i očekujemo da će kroz naredne 2 godine prva gimnazija biti napravljena. Vrijednost je oko 119 milijuna kuna. Uz to treba isto tako spomenuti i da ćemo u ponedjeljak otvoriti i srednju školu u Donjem Miholjcu, izuzetno važan projekat za čitavu Miholjštinu koji je sufinanciran naravno sa sredstvima ministarstva i Osječko-baranjske županije. I sa izgradnjom novih škola želimo u stvari taj standard naših učenika postići i podići na višu razinu. Nije moguće sve škole podići onoliko koliko je to potrebno, no svakako evo u prethodnom mandatnom razdoblju ja bih istaknuo i brojne energetske obnove. Na više od 40 škola je napravljena energetska obnova i mislim da su one sad zadovoljavajuće, što pogotovo se evo u ovo doba kad se dosta govori o energentima vidi vrijednost i važnost tih projekata, da smo smanjili upotrebu energije za grijanje i za sve one stvari koje su važne. Ovi veliki infrastrukturni projekti naravno radit će se i na drugim školama. Trenutno evo radimo i 2 centra kompetencija, što znate, elektrotehnička i prometna škola ovdje u Osijeku sa 75 milijuna kuna i 94 milijuna kuna ugostiteljska škola. Uz samu infrastrukturu gdje će se napraviti nove učionice, novi prostor i nova oprema, vrlo važno je i educirati
stručni kadar. To se u ova naša dva centra kvalitetno radi, tako da vrlo često dođu i kuhari koji su evo nedavno bili iz Francuske, došli su nam pokazati neke stvari na kakav oni to način rade. Imamo partnere i preko graničnim suradnjama, educiramo naše i sa Erasmus projektima, isto tako profesore, jer mislim da ti ljudi moraju puno toga vidjeti da bi našoj djeci znali prenijeti svoja iskustva i znanja koja imaju. Uz te, naravno, velike infrastrukturne projekte, cilj je, dakle, Osječko-baranjske županije većinu sredstava za te projekte dobiti i osigurati u europskim i nacionalnim sredstvima, jer izvorni proračun naše županije, znate da nije dovoljan za sve one projekte koje provodimo i iz tog razloga mislim da kvalitetno korištenje ovih naših resursa iz godine u godinu se evo poboljšava, što realizira se i sa sve većom realizacijom proračuna. Kad govorimo baš konkretno, recimo, o prvoj gimnaziji i toj zgradi novoj, kako će izgledati, vidimo zapravo, a i to se vidjelo i na novoj zgradi zapravo škole u Donjem Miholjcu koje ćete otvoriti, onako moderne, ajmo reći, škole. Na što se nekako gleda kad se sada rade te nove škole, kad se razmišlja, evo i recimo kad se izgrađuju školske dvorane, pa kad se gleda malo i s ovim projektima, razmišljanje malo i za jezičnu gimnaziju, matematičku, koje recimo nemaju svoju dvoranu. Koliko se sad gledaju na te neke stvari da se infrastrukturno te škole približe jednom, ajmo reći, zapadnoevropskom standardu? Pa naravno, cilj je da one budu na visokom standardu. Ja osobno sam obišao dosta škola koje su izvan Republike Hrvatske i mogu reći da kod nas je stanje dosta dobro, čak i bolje u nekim razvikanijim europskim zemljama. No svakako, recimo, što smo vodili računa pri projektnoj dokumentaciji za jednu i za drugu školu je i ta energetska učinkovitost škole i sama održivost i da ima dosta toga da je napravljeno učinkovito, optimalno, moderno, a opet s druge strane da se ne pretjeruje, jer ne možemo se ponašati kao nekakvi pijani milijarderi i raditi neke stvari koje ne treba u školama. A prva gimnazija će uz same školske prostore dobiti i novu dvoranu koja će biti više funkcionalna, ona će moći biti i za sportska natjecanja, ali svakako važno je da će čitav taj dio Retfale dobiti novu infrastrukturu uz novi stadion. Evo, mislim da će se i taj dio grada Osijeka dodatno podići. Kad govorimo o ovim europskim projektima, najvažnije je nešto što isto se godinama stalno govori, evo konačno je gotovo, je regionalni distribucijski centar za voće i povrće. Tu je i gospodarski centar. Koliko će oni utjecati na kvalitetu zapravo privrede kod nas u županiji, ali i školstvo, jer gledamo ovaj regionalni distribucijski centar će biti pomoći za ovaj školski obrok. Tako. Pa evo, kolega je spominjao otvorenje škole u Miholjcu, pa evo, nastavno na ovo što ste vi sad spomenuli, RDC i gospodarski centar, svašta ćemo nešto ove godine otvoriti, što znači da smo puno toga radili, tako da evo, ove godine smo spremni za ta otvaranja. Da, dva strateška projekta za Osječko-baranjsku županiju, svakako, župan već dugi niz godina napominje i priča se 20 godina u principu koliko bi trebao jedan regionalni distribucijski centar, ne jedan, nego 10-15 distribucijskih centara na području Slavonije, a da ne govorimo za područje Republike Hrvatske. Da, evo, kroz nekoliko tjedana RDC ćemo svečano i otvoriti. Vrlo važan projekt za naše proizvođače voća i povrća, za naše OPG-ove koji će, evo, osim samo skladištenja svojih proizvoda, imati priliku i prerade tih istih proizvoda. Koliko imamo informaciju, dosta njih će se priključiti radu RDC-a i sudjelovati u samom radu, ali isto tako, evo, nadamo se da će i mnogi oni koji razmišljaju o pokretanju proizvodnje isto tako vidjeti da sada imaju puno bolje uvjete i da će se uključiti u samu proizvodnju. Sam projekt je u vrijednosti 107 milijuna kuna. Po meni je vrlo brzo gotovo od samog početka radova do danas i evo, on će dati onu pravu svrhu našim proizvođačima. Drugi isto tako strateški veliki projekt, gospodarski centar, znate i sami da je dosadašnji sajamski prostor koji se održava na Pampasu, mm-hmm. koji je u principu streljana i za tu svrhu je i napravljen. Konačno će biti i dalje u svrhu održavanja sportskih natjecanja, dok će novi gospodarski centar biti, evo, primjer za ovaj dio Europe.
samim izgledom i samom funkcionalnošću. Ove godine ćemo otvoriti tu prvu zgradu, odnosno prvu fazu, vrijednosti negdje oko 70 milijuna kuna do sada. I ona će, evo, u principu biti multifunkcionalna zgrada gdje će se održavati i sajmovi i kongresi, sve ono što gospodarstvenici trebaju na jednom mjestu i gdje će imati zaista posebne uvjete koje, kažem, u ovom dijelu Europe sasvim sigurno nema. Znači, već ove godine možemo očekivati zapravo da će se i Osječki sajam tamo održati? Mi se nadamo da bi, evo, proljetni sajam, prvi proljetni sajam mogli održati i da bi se mogao održati upravo u Novom gospodarskom centru. Koliko je u idućem razdoblju ovom financijskom Europske unije se otvara prostora za županiju što se tiče infrastrukturnih ulaganja, obzirom da su ipak nekako namijenjena za tu zelenu tranziciju? Ovdje župan jednom je bio spominjao da je bilo dosta teško zapravo i dogovoriti za ovaj centar za voće i povrće, da je bilo problema, ali uspjelo se. Koliko se, evo, sada onda možemo oslanjati na to, koliko će biti potrebno naći neke druge izvore isto? Da. Pa, gledajte, uvijek se oslanjamo, uvijek se nadamo da ćemo moći se, naravno, financirati većim dijelom za svaki projekt iz europskih sredstava. Tako je i bilo do sada. Moramo imati spremne projekte, moramo imati viziju, moramo imati ideju i u trenutku kada se raspišu projekti, odnosno kada je novac, tako reći, vidljiv, u tom trenutku možemo aplicirati. Dakako da će biti velikih izazova, imamo projekata koje želimo ostvariti, koje pripremamo i, evo, u svakom slučaju se nadamo i do sada je bio takav slučaj da kada smo imali spremne projekte, kada smo aplicirali, da smo uspjeli da je prolazilo. Da. Što se tiče, ostavljam sad onom dijelu što sam rekao, ćemo se vratiti, Panonski znanstveni centar, kako će to izgledati? Evo, koja će biti neka glavna svrha tog projekta? Pa glavna svrha je u stvari razvijati darovitost kod djece. Ovo je projekat koji traje 18 mjeseci i nakon toga bit će potrebno osigurati i daljnje edukacije za tu djecu i, evo, oko toga sada vodimo računa, jer projekt brzo prođe, nekako razdoblje koje je predviđeno. U svemu tome dosta je dobra suradnja i sa drugim centrima. Jedan će svakako biti u Dalmaciji, jedan u Središnjoj Hrvatskoj, ovdje u Slavoniji, 4 su ukupno i mislim da je, evo, to jedna priča koju do sad nitko nije pokrenio na takav način. Osječko-baranjska županija je to prepoznala i očekujemo da će ta darovita djeca biti upravo generatori nekakve nove gospodarske aktivnosti u narednom razdoblju. Mato je, evo, spomenuo i gospodarski centar i regionalni distribucijski centar, ali svakako treba spomenuti i brojke u gospodarstvu koje su iz dana u dan sve bolje i bolje. Povećana broj zaposlenih osoba, ali ono što je svakako važnije da su veća poduzetnost naših poduzeća, veće ostvarene dobiti, ali isto tako i bolje nekakvo povezivanje. Uvjeren sam da ćemo i sa ovim šengenskim prostorom i sa eurom dodatno osnažiti naše gospodarstvenike, a, evo, gospodarstvo i novo radno mjesto moraju biti top tema, a naravno to ništa ne može bez obrazovanja. Obrazovanje smatramo da je temelj razvoja naše domovine, a svakako, evo, kad imate kvalitetan kadar koji može raditi posao, onda ovdje u Republici Hrvatskoj resurse sigurno imamo i mi u Slavoniji, evo, znate i sami da se ulaže dosta i u poljoprivredna zemljišta i u navodnjavanje i u potpore poduzetnicima i poljoprivrednicima i na neki način potaknuti sve da ta gospodarska aktivnost bude što je moguće veća, da kadar iz naših škola se generira upravo onakav kakav je tržištu potreban i tu moramo zajednički raditi, a Osječko-baranjska županija, evo, mislim da može puno toga napraviti kao predvodnica razvoja istoka Hrvatske, koja je, znamo i svi sami, žitnica, ali ima i brojne druge resurse koje moramo mudro koristiti. Tu naš župan Ivan Anušić, evo, često i kroz razgovor zna spomenuti da ovaj regionalni distribucijski centar nije samo nekakav skladište za proizvode, nego će ono biti ujedno i generator i druženja i sastanaka, ali isto tako i distribucije hrane na tržište od naših poljoprivrednika kojima je to često bio problem. Mislim da jednim, evo, i zajedništvom i strateškim promišljanjem i dugoročnim razmišljanjem možemo našu županiju dovesti da se ovdje bolje, ljepše, kvalitetnije živi i to nam je, naravno, svima cilj. Evo, stigli smo time i do kraja emisije. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam na pozivu. A hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Doviđenja.